Stari Jankovci nalazi u svojevrsnoj blokadi. Okruženi selima Mirkovci, Srijemske Laze, pa dalje Negoslavci, Orolik i drugima, u kojima živi većinsko srpsko pućanstvo, Jankovčanima je jedini izlaz iz sela Prašnjava poljska cesta uz Mirkovačku šumu preko privlake za Vinkovce. No i taj jedini put nije uvijek baš najsigurniji, jer teroristi, što su svoje baze locirali u Mirkovcima, često i tu jedinu cestu ugrožavaju. A kako se živilo i kako se danas živi u starim i novim Jankovcima? Prije u starim Jankovcima se živilo na jedan način, normalan način, prije unazad dvije godine. Sve se radilo, živilo normalno, ali ipak ti ljudi koji su u Jankovcima vodili selo bili su pretežno srpsko življe. Znači, mjesna zajednica, osnovna škola, sportska društva, vatrogasna društva, glavnu riječ su vodili u PZ Jankovcima, u stvari to je naša zadruga Jankovačka. Raspisivali se natječaji za prijem nastavnika u beogradskoj štampi. Naprimjer, jedan nastavnik ruskog jezika dolazio je sa granice maltene iz Vršca da predaje. Znači, što po nekakvoj osnovi ne bi trebalo da bude, jer ima jako mnogo nezaposlenih na općini Vinkovci. Pa danas u starim Jankovcima je život jako težak, jer pretežno imamo problema sa srpskim življem koji se masovno iseljava iz starih Jankovaca i plus toga pravi nam probleme uz pomoć susjednih sela Sremskih Laza, Negoslavaca, miješanog stanovništva Svinjarevaca i Mirkovaca, koji su Mirkovci među najjačim ekstremnim selima ovdje u okolici. I Jankovci moraju radi takvih ljudi da obilaze sela, odnosno da se dolazi do Vinkovaca i preko 30 km, jer se kreće jednim putem koji je za normalne uvjete stvari šljunčani put. Da li Srbi koji su izabrani u skupštinu mjesne zajednice s vama surađuju? Srbi koji su u skupštini mjesne zajednice slabo su surađivali. Uvijek su bili kontra strana ili mjesne zajednice, imali smo i ostalih Mađara, na primjer, imali smo Rusina koji su u skupštini mjesne zajednice i oni su se jako dobro s nama slagali i zajedničko donosili odluke. Jedno nisu se Srbi, pretežno Srbi se nisu slagali sa odlukama i radom mjesne zajednice i svega ostalo što se radi u selu. Ja sam radnik koji trebam putovati u grad raditi. Ja sam putao nešto vjerojatno zadnjih 10 dana u grad redovito vlakom, jer to je jedini način bio. Međutim, mene su uhitili, eto, ta zadnja situacija, incident, jer ja sam bio u tom vlaku i doživio sam neugodnosti, velike maltretiranje, čak i fizičko udaranje i vidio sam te naoružane osobe i tako da od tada više ne idem u grad rad. Znači, ono osnovno što je za čovjeka posao, ja sam spriječen u tome. Teško je to opisati. Uplašeni su roditelji bili kad su čuli za taj incident, a prijatelji isto su ogorčeni na njih. Jednostavno mi stvarno maksimum svoje volje kontetišemo da se smirimo, da ne napravimo neki incident koji bi recimo doveo do još veći nemira, ali ne znam mi dok li će to moći tako, ali stvarno mi smo u nekom okruženju u ovom našem selu, nećete vjerovati. Vi ste u stvari odsječeni od svijeta. Čujete, tako reći, jesmo odsječeni, ako ja nisam u roku 2 mjeseca otišao svega jedan puta u te Vinkovce poslom, pošto sam ja privatnik dugo godina. I isti dan su me uhitili tamo u Mirkovcima i maltretirali, što se čulo već na televiziji, kao ja sam po nacionalnosti Rusin. Mislim, nisam Hrvat, nisam Mađar, nisam ono, ali normalno je da koji, recimo, svaka životinja brani svoj teritoriju. Tako i mi isto. Ako je životinja sklona tome, zašto ne bi bio čovjek? Sad sam izbjeglica. Kako to? Pa trebao sam ići u Jugoslovensku narodnu armiju, ali pošto su tamo Srbi me poslali u Belu Crkvu, nisam htio da idem tamo. I kako si sad ovdje u svom mjestu, imaš i zaštitu, gdje su te tražili? Zaštitu. Da, tražili su me, zaštitu nemam nikakvu, to je nešto, ne može se opisati to, strah je, ljudi ne spavaju, kad se puca, nije to u redu, to nije normalan život. Nisam mogao da otiđem tamo, jer oni imaju naše spiskove, imaju sve živo. Ova situacija u Jankovcima je dosta složena i tu je potrebno sačuvati zdrav i hladan razum. Ovo je dugo pripremana situacija ovdje, ovo nije nastalo od jučer, odnosno od 2. svibnja. To je vjerojatno dio nekog scenarija koji je dugo pripreman. Ja ne znam, to hrvatsko naše pučanstvo nije tako nešto zaslužilo od svojih susjeda s kojima smo okruženi, a to su sela sa srpskim pučanstvom Mirkovci, Laze, iza njih je Orolik i ovamo imamo Negoslavce.
No međutim, Mirkovci, to je najmilitantnije mjesto. Vi ste? Turčin. Koliko dugo živite u Jankovcima? 61. živim. Imate obitelj? Ima. Koliko vas ima? Petora nas. Imam tri sina i žena i ja. Odakle ste došli ovdje u Jankovce? Iz Tito Veles. Služio sam Novi Sad u vojsku, pa sam došao u Novi Jankovce. Kako vi živite? Pa živim lošo. Napada Srbi, kaže da će i zaklat. A zašto? Krećemo se po danu slobodno i sve, dok u toku noći pod velikom preznošću moramo ipak da šećemo, jer se možemo nadati svačemu. Jer imamo stanovništvo mješovito i u Novi i u Stari Jankovcima, imamo i Srba koji i bježe i prijete, kako i sam kaže Mustafa, da njemu prijete. Tako da ipak noći se pod većom oprezom moramo kretati. Ne osjećam se krivim ni za čega, a osuđen sam i prijete mi i ubojstvom i mene i žene i djece, i tako da je zbilja jako teško. Čega se bojite? A bojimo se okolnih sela, bojimo se ljudi oko nas, bojimo se noćne putnjave, bojimo se putovanja do Vinkovaca. Svaki dan kad idem u Bašću gledam kako ću majku bolesnu, nepokretnu u krevetu ostaviti kod kuće. Dijete, da vidite i sad kako mi je kod kuće. Plače, mama kućeš, zašto ideš u trgovinu, od čega, šta da vam kažem onda? Ni nam je dobro, nikome. Teško je. Ne spavamo noću, strahujemo. Da li se posjećujete međusobno? Pa, posjećujemo se, ali ne kao prije što je to bilo. Čim se smrači, zatvaramo se unutra i ne izlazimo. I eto. Što mislite, gdje je izlaz? A gdje je izlaz? Ne znam, vam odgovorit na to. Što mislite, koja je perspektiva djece ovdje u Starim Jankovcima? Koja perspektiva? Ne bi vam znala na to odgovoriti. I djeca jadna, nik mogu kud, pogotovo mladež, momci, djevojke, nikud ne izlaze. To je isto strašno. Žive u strahu. To je sve nervozno, napeto. No, strašno nam je. Imam djevojku dok mi je malo teže doći, jer nije iz Jankovaca. A sad... Kako onda vas dvoje se snalazite? Jedva. Iskreno da vam kažem, jedva u dva mjeseca, dva, tri put se vidjeli tako. Onda možete misliti kako je. I što vi kao mladi čovjek mislite da bi trebalo učiniti pa da se ova cijela situacija nekako smiri? Pa šta bi trebalo učiniti? Svakako da najgore, najprije što bi trebalo izbjeći krvoproliće. Ali to u svakom slučaju ne zavisi samo od nas. Osobno sam uvijek bio za mir i takav sam, tako sam i odgojen. Ali čujte, ovo stvarno više nije za izdržati. I mjesna zajednica u Starim Jankovcima će također štititi svoja pšenična polja. Kako ste to organizirali? Zaštitu žitnih polja na nivou mjesne zajednice smo organizirali u sklopu priprema što ih vrši Sekretarija za narodnu obranu i postupamo prema planovima civilne zaštite i teritorijalne obrane. Ovdašnje srpsko stanovništvo također ima žitna polja. Ko njihova polja čuva? Pa vjerovatno i njihova polja ćemo mi čuvati. Jer ako izgori, čujte, ne može se polje dijeliti na srpsko i hrvatsko. Ako izgori bilo koje polje, vrlo lako se može desiti da izgore i polja čiji su vlasnici Hrvati. Tko napušta Stare Jankovce? Stare Jankovce samo i napuštaju Srbi, u stvari što mi kažemo kukavice. Jer nemaju uopšte nikakvog razloga da odlaze iz Jankovaca. Ne gube ništa. Svi njihovi posjedi, sve njihovo imanje, sve to ostaje tu i ipak neko će morati o tome, tim poljoprivrednim žitaricima, morat će neko da vodi brigu. Znači, opet to ostaje na nama. Stoka je ostala nenahranjena, žedna, gladna i morao je neko da vodi ipak brigu o toj stokci da ne bi došlo do ugibanja, jer životinja nije kriva što je gazda otišao iz kuće. Prema riječima svih s kojima smo razgovarali, zaključujemo da jedino Srbi u Starim Jankovcima, u kojima inače živi 14 naroda i narodnosti, nisu zadovoljni. Jedino oni, vjerojatno gubeći pozicije koje su do sada imali, nastoje svu krivicu baciti na novu hrvatsku vlast i na većinski hrvatski narod. Pokušali smo razgovarati sa Srbima, ali nam to nije uspjelo jer i oni koji su možda bili voljni nešto reći, nisu željeli pred kamere hrvatske televizije bojeći se svojih i njihove osvete.
Hrvati su ovdje sa 1256 od 2053 stanovnika s posljednjeg ovogodišnjeg popisa na prvom mjestu s više od 61%, drugi su Mađari sa 18, a treći Srbi sa 14%. No i pored toga, manjina ovdje zagorčava suživot većini. Do kada će to tako biti, teško je reći, jer napuštajući stare Jankovce ovom jedinom prašnjavom cestom, saznasmo za nove barikade, za nove provokacije, za novo bezumlje. Žalosno je da su ovdašnji Srbi nasjeli terorističko-četničkim militantnim pojedincima i grupama koji su ubačeni u ove nekada mirne i suživotu sklone krajeve. A mir je tako potreban i jednima i drugima. Vision is brought to you in association with Max Fast. Nema teror. Možete, ako hoćete, biti mataleš. A ko je glavno komandujući, da tako kažem, ko je glavni čovjek u Jankovcima za te sve radnje koje se radi sad? Pa mislim da je to i